Bismillahirrahmanirrahim. Pitanje je rat među Rusija i Ukrajina. Oko toga neki stav na Ahmadija i pomoć koja daje u Poljskoj na izbjeglice. Ahmadija džemat nije neka nova religija. Ahmadijat je samo ime u islam ili čak i pravi islam nalazi kod Ahmadija džemat. I islam nama uputi da treba da vodite račun za pravda, znači svaka nacija treba da postupa sa drugima sa pravdom i ako među dva nacije oni su pravili neki sporazum i onda treba da oba strana treba da poštuju taj sporazum i to je ta stvar. I šta se tiče za taj rat, naš halifa već od nekoliko godina on pokušao da ne bude rat, on govori o tome, držio govore i čak prije par godine Hazrat Mirza Masroor Ahmad poslao pisma različiti predsjednik države, na primjer predsjednik Rusije, predsjednik Kine, Izrael, Iran, Saudijska Arabija, Njemačke, Francuske, pop, još predsjednik za Amerike, za Kanada. Svakome naš halifa poslao pismo i rekao da molim te vodite račun u tome, da vodite pravda u svijetu i da ne bude rat u svijetu. I on pozorio od nekoliko godina za treći svjetski rat. I isto on nekoliko puta prije govorio da ljudi treba da imaju sabirana hrana za 3-4 mjeseci, tako da imaju kod sebe, ne se zna sutra dan šta može da se dešava. Ali mi, Ahmadija džemat, mi nemamo neki vlada, mi nemamo neki vlast i jedino što mi možemo da mi savjetujemo, naš halifa uvijek savjetova i onda ako neko sluša taj njegov savjet i oni će imati korist od toga. Ali rat ne reša probleme i na kraju opet ovi ljudi bi sjedili kada rat bude završena. I tako nama je žao što tamo ljudi su gine, tamo ljudi toliko se sruši ovi gradovi i naselje i svaki Ahmadi moli da čim prije zaustavi ovo rat. Svaki Ahmadi voli i moli da ne širi ovo rat. Svaki Ahmadi moli u širom svijetu da ne izađe ovo rat preko granice od druge države. To je jedan stvar. A druga stvar, naša organizacija Humanity First pomaže u Poljskoj ove izbjeglice. Tamo oni bezbedi topli obrok, hrana, kafa, lijekove. Naši doktor su tamo, oni liječi. I čak ja sam skoro 2-3 puta sam gledao na njemačke glavni vijesti. Oni su dali izvještaj tamo kako Humanity First služi čovječanstvo. I kao sam prije pričao da je ovo bit za islam, da treba da mi služimo čovječanstvo i zato je Allah nas stvorio i zato Allah nas učio i rekao vi ste najbolji umat, vi ste stvoreni za dobrobit čovječanstvo. I zato svaki Ahmadi je dužan da u svoj krug on treba da služi čovječanstvo kako on može i tako mi isto služimo tamo. I mi želimo i molimo i neka čim prije da prestane ovo rat i da ne se širi i neka Allah ni uputi da oba strane shvati da kroz rat oni ne može da stignu neki sil i nego da oni smiri međusobnom i isto mi želimo ovi velike sile da oni vodi račun sa pravdom. I ako ovi
zapadni nacije, ako su obećali prije Rusije, oni su bili dužni da ispuni svoje obećanje, pošto ako obećate, onda prekršite, onda ovo je suprotno za pravde i onda to ne donesi dobrota. I ovo ključ za mir je pravda. Ako ovi velike sile, moćne sile, ako postupaju sa pravdom, onda nadam se da ovo svijet ne bi stradala kako sada strada. Assalamu alaikum.